Znam da je Mormonova knjiga Božja reč. Mormonova knjiga je knjiga svetih pisama koja se poredi sa Biblijom. Mormonova knjiga podučava o Božjim načelima i kako moramo živjeti, kako bismo mogli da budemo u raju sa Bogom opet. Ona sadrži zapis o jednom narodu koji je živio u drevnoj Americi. Otac se zvao Lehi i sin se zove Nefi. Oni su otišli iz Jerusalema i stigli su u Ameriku. I tamo su živjeli i počeli su narod. Taj narod je odvojao do dva grupa. Jedan je Nefici i drugi je Lamanci. Nefici su bili dobri i pravedni i Lamanci su bili zli. I dok učimo od njihova iskustva, mi možemo vidjeti kako da živimo. Kako da živimo kako bismo imali najviše sreće u našim životima. Znam da je Mormonova knjiga promijenila moj život. I znam da će isto tako promijeniti vaš život. Ako ćete samo ju čitati. Znači, pozivam vas. Ako imate Mormonovu knjigu, čitajte ju. I ako nemate, onda pronađite jedan primjerak i čitajte ju. Zato što stvarno će vam pomoći. I to znam. I to svedočim u ime Isusa Krista. Amen.